jako zanimljivo da je optužnica DORH-a protiv mene podignuta u rekordnom roku, jer ja naime nisam imala svoju radost koja će mi pomagati, a kažu da sam lipa. Ono što je također bitno je da je u ovom postupku normalno sve tajno, ali ono što je bitno sam, jako mi se, jako smo dugo ovdje bili, moram reći da se ljudima koji su bili u cijelom slučaju involvirani, gdje sam govorila to prije 5 godina, ako se sjećate na press konferenciji, tada mi se nije vjerovalo. Sada, kad su donijeli ovu presudu Vrhovnog suda koji je odobrio taj, tu reviziju, je odobrio gospodin, ne znam, neki Đura Sessa, ne znam ko je taj čovjek. I oni su, znači Vrhovni sud je promptno donio odluku u manje od godinu dana da mi se ponovo uzme dijete. Nakon 2,5 godine zbog proceduralne greške, jer eto, vještaci nisu htjeli doći. I još su napisali da ako se i sad ponovi županijski sud na koji se to sve vraća, vraća se u stvari na jednu suspektnu odluku. Vraća se na nepravomoćnu privremenu mjeru, a ne pravomoćnu presudu. Dakle, nepravomoćna privremena mjera od gospođe T. Golub, koja inače u sudskim postupcima traje 6 mjeseci najviše. U mom postupku je trajala 20 mjeseci. Prekjučer sam pročitala predsjednica sudskih vještaka bila upitana za moj slučaj i ona je rekla da sutkinja uopće nije smjela uzeti vještaka Grošića zbog toga što on nije sudski vještak. I ne samo to, on se opravdao da je kognitivno nesposoban i da ne može doći na županijski sud. I sad je Vrhovni sud rekao da ponovi se, da se vrati to na tu nepravomoćnu presudu od te Golub, koja nije presuda, znate, od skrbništvu. To je bila nepravomoćna privremena mjera. Da li znači da je normalno u državi Hrvatskoj da se protiv Lipe nije podignula optužnica DORH-a zbog toga što je pila kavu sa raznim radostima, ne? A ja koja, eto, kažu da sam lipa, nisam pila kavu s tim ljudima, niti bi ikad pila kavu, niti bi se slučajno našla, niti bi išla u isti kafić gdje te radosti obitavaju. Dobro. Ako sam nešto zaboravila, imam i napismeno, ali znate, ovo je stvar gdje DORH, znači država protiv mene, diže optužnicu, a ja nisam lipa. Ja se nisam bavila vjetroelektranama i nekim dobitima. I oni protiv mene podignu optužnicu u roku 9 mjeseci. A za isto to vrijeme ja vodim skrbništvo za dijete i ja sam problem. 12 godina. Znači, u jednom slučaju Vrhovni sud i Državno odvjetništvo u manje od godinu dana ukidaju, prvo me osuđuju da sam ja kriva, a onda mi ukidaju dijete, znači nećeš više. Ja nisam dobra zato što govorim po medijima. Ja ovako moćna sam, evo, moćna 11 godina po sudu bez svog djeteta. Moje dijete svakako nije, mislim, naše dijete, nije jedino. I ovo je problem čitavog sustava. Meni su se javljale žene od 2019. godine. Ja sam rekla da ću im pokušati pomoć. Šta god da se dogodi sa mojim slučajem, a dogodit će se, jer ja vjerujem u pravdu, ali će biti veliki sumrak ako neko ko pije kavu s Lipom postane ta radost, ako postane čovjek
protiv koje se nije još žene optužnica podigla zbog vjetro nekih elektrana, znači što su im, ono, koristi lova, ajde oko love, to nešto, ali da prodajete djecu, nećete.